sve zapovjed, odnosno ravnateljstvo i policije i civilne zaštite, sve aktivnosti koje su naložene odvijaju se onako kako su i zamišljene. Naravno ima određenih poteškoća kad je u pitanju i međugradski promet i gradski promet, međutim sve se to rješava uz veliki angažman svih nadležnih, svih službi i mislim da je ova tranzicija u nešto što nismo nikad zapravo imali ni u Hrvatskoj ni u Zagrebu, uz vrlo savjestan pristup svih, uključujući sve građane Republike Hrvatske, odvija se na jedan način sa kojim možemo biti zadovoljni. Opet ponavljam, u sve probleme koji su mogući. Ono što je bitno, mi moramo smanjiti sve nepotrebne komunikacije, sve nepotrebne kontakte između ljudi kako bi se usporilo širenje koronavirusa. To uključuje i migracije koje su među gradovima, ali i unutar gradova. Mjere koje donosimo smatramo da su u skladu sa aktualnom epidemiološkom situacijom. Međutim, ono što je bitno, koliko se budemo pridržavali tih mjera, sve ono što i na što smo navikli u životu će još uvijek biti u funkciji, neće biti potrebe za totalnim zatvaranjem. To se odnosi na sve komercijalne djelatnosti, na sve ono što omogućava hrvatskom gospodarstvu da funkcionira i u ovim uvjetima. U primariju sa Capaka jutros, ja na to nemam što dodati, niti imam pravo se miješati u posao struke koja nije moja. Međutim, činjenica je kako je dr. Capak objasnio, maske, pogotovo ove sa najvišom zaštitom, su namijenjene prije svega za osobe koje su bolesne da ne bi prenosile virus na zdrave osobe. A ovo drugo, naravno, u skladu sa onim što je u ovom trenutku optimalno. Mislim, maska, ukoliko ste prehlađeni, to ne mora znači da je u pitanju koronavirus, ali u svakom slučaju je dobro jer ne prenosite bilo kakve klice na druge. Ali molim vas da me ne dovodite u situaciju da tumačim nešto za što nisam nadležan.